U vikendu za nama odigrano je prvo kolo treće Hrvatske nogometne lige Osijek-Varaždin i u okviru njega županijski derbi pokraj Dunava u kojem je Antinska Mladost rezultatom 3-1 bila bolja od domaćeg Vukovara 1991. Pogotke za pobjedničku momčad postigli su Tadić, Prkić i Božić, dok je utješni pogodak za Vukovarce postigao Stojak. Bila je to sjajna uvertira Antinskog sastava za srijedu kada momčad trenera Milana Jankovića u pretkolu Kupa Hrvatske na svojoj paži dočekuje Mladost iz Palinovca. Krenulo je i nadmetanje regionalne lige Slavonije i Baranje, evo svih rezultata. Jadran Gunja Čepin 1-3, Hajduk Graniča Županja 1-0, Bedem Vihor 3-1, Bobota Agrar Vutek Sloga 2-0, Mladost Cernik Otok 1-1, Marsonja Metalac 4-1, Grafičar Vodovod Livada Željezničar 1-1 i Našk Zrinski Jurjevac 3-2. U prvom kolu Međužupanijske nogometne lige Osijek-Vinkovci slobodan je bio Slavonac i Stenje. U preostalih šest utakmica postignuti su ovi rezultati. Jedinstvo Donji Miholjac, Mladost Vođinci 2-1, Slavonija Soljani, Kroacija Bogdanovci 1-0, Darda Nosterija 3-3, Valpovka Vrbanja 0-1, Fruško Gorac Olimpija 1-1 i Fešk Torpedo 2-1. Za kraj današnjeg sportskog bloka evo i rezultata prvoga kola prve županijske nogometne lige Vukovarsko-Srijemske. Hašk Sokol Budućnost 2-2, Rašk Sloga Novi Mikanovci 1-2, Šokadija Radnički 1-2, Vidor Matijević Dilj 1-0, Slavonac Hrvatski Sokol 4-2, Tomislav Frankopan također 4-2 i Mladost Privlaka Sladorana 1-0.